obrazovanja za društvenu pravdu dio je metodologije indeksa inkluzivnosti, dakle jedna metodologija koju je misija OESS-a i Ministarstvo znanosti, kulture i športa Zapadno-Hercegovačkog kantona započeli ove školske godine. Dakle, ovo je prva praktična obuka vezana za tu metodologiju, a okuplja 60-ak pedagoga, nastavnika, odgajatelja iz svih srednjih osnovnih škola sa područja cijelog kantona, kao i predstavnike vrtića. Cilj obuke je da ovi ljudi koji su inače dio razvojnih timova u svojim školama steknu potrebna vještina i znanje kako bi mogli napraviti procjenu potreba škole. Jer napominjem, indeks inkluzivnosti u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj je namijenjen kao metodologija samo procjene stanja u školama. Razvojni timovi u školama su već oformljeni, slijedi dakle anketiranje i pravljenje istraživanja o potrebama razvoja škole koje će obuhvatiti i nastavnike, i učenike, i roditelje, nakon čega bi se trebalo krenuti u realizaciju razvojnih planova škole i nakon čega bi se radila implementacija. Dakle, to je cijela, tako je zamišljena metodologija indeksa inkluzivnosti, a ovaj trening danas je prvi praktični korak u tom smjeru. Dakle, tijekom dvodnevnog treninga svi ovi predstavnici će se upoznati sa principima, dakle, izrade metodologije, upoznat će se sa principima društvene pravde, organiziranja inkluzivnog okruženja u školama, dakle, inkluzivne kulture, inkluzivne politike, inkluzivne nastave. U ovom kantonu poseban naglasak će biti, nadamo se, stavljen na obrazovanje djece s posebnim potrebama, ali kao i svim dosadašnjim treninzima, velika uloga će se posvetiti i povezivanju škola i lokalnih zajednica, a ono što bi trebala biti kruna provedbe ove metodologije je da se u suradnji sa školama u svim općinama izdvoje proračunska sredstva za implementaciju razvojnih planova škola. Sad sam ja sve vam pričala, pa možda vama specifično. Evo, možda što se tiče današnjeg sastanka, kakav je odziv i što se tiče škola i vrtića, tako što ste rekli, jesu li se u kojoj mjeri odazvali? Dakle, s obzirom da se projekt provodi u suradnji sa ministarstvom, dakle, koje je potpisalo memorandum sa misijom OESS-a, mi smo jako zadovoljni odzivom, tu su svi pozvani ljudi, dakle, 60-ak ljudi iz svih odgojno-obrazovnih institucija s područja kantona su tu. Tu su i kolege iz škola, prve osnovne škole u Širokom Brijegu, koje su eksperimentalno provodile ovaj program prije nego što je on sustavno uveden na razini cijelog kantona. Možda je tu zgodno napomenuti da je taj eksperimentalni program rezultirao izdvajanjem sredstava za kupnju učenika djece sa posebnim potrebama u proračunu Širokog Brijega. Dakle, ovo je doista jedna metodologija koja može pomoći da škole iz prve ruke, dakle, putem istraživanja anketiranja, to je stvarno saznaju šta su potrebe, dakle, i učenika, i roditelja, jer misija OESS-a u svim svojim obrazovnim programima nastoji školu smjestiti u centar zajednice, dakle, povezati je sa lokalnom zajednicom i doista je učiniti mjestom u koje će svi uložiti dodatni napor kako bi djeca dobila ono najbolje, dakle, djeca kao središte obrazovnog sustava. Primjenjuju li se ovi programi u drugim županijama i kakva su dosadašnja iskustva koje to je bilo? Dakle, misija OESS-a provodi ovaj program u cijeloj Bosni i Hercegovini. U različitom obimu, naravno u različitim sredinama, fokusu na različitim stvarima. S obzirom da je program namijenjen inkluzivnim zajednicama, dakle zajednicama u kojima su svi jednaki, isti, u nekim drugim sredinama naglasak je na nekim drugim stvarima. Na primjer, na povratničkim zajednicama, na uključenosti djece povratnika u nastavni proces. Dakle, inkluzivnost u našem kantonu, Hercegovačko-neretvanskom, je uključenosti Roma. Dakle, svaka u svim zajednicama misija OESS se prilagođava indeks inkluzivnosti potrebama lokalne zajednice. Jer je cijela metodologija temeljena na tome da se uzmu u obzir specifičnost svake lokalne zajednice i da se napravi samoprocjena temeljena na lokalnim iskustvima. Dakle, mi ništa tu ne namećemo. Dakle, mi samo potičemo ljude koji su uključeni u obrazovanje u različitim dijelovima da doista razmišljaju koji su problemi i da se ti problemi počnu rješavati na sustavnom način.
Ima li ova metodologija neki uzor u zapadnim zemljama ili je ovo nešto eksperimentalno? Ova metodologija je, dakle, iz Velike Britanije, tamo je nastala i u Bosni i Hercegovini je počeo bio implementirati Save the Children. I kako su se pokazali iz početka dobre rezultate, mi smo u suradnji sa Save the Children preuzeli ovu metodologiju kao dobar osnov za provođenje inkluzivnih politika u školama za koje smatramo da su jako bitne u Bosni. Evo, danas smo na prvom dijelu edukacije odgovorna provedba društva. Bio je edukacija da se zamenja s inkluzivnosti. Evo, baš sam razgovarala sa kolegom, uvodno smo iznenađeni na granicama koje su danas za nas tu pripremljene. Osvještavamo puno stvari o predrasudama, stereotipima i jasnim stvarima na kojima bi mi kao djelatnici u školama trebali raditi i na koje bi trebalo utjecati. Pa da, evo, činim, tu su svi iz Zapadno-Hercegovačke županije, odnosno... Sve su škole zastupnice. Tako, i škole, vrtići i glazbene škole. Cijeli projekt se dalje nastavlja na koji način? Tako je, mislim da je drugi dio edukacije se odnosi na indeks inkluzivnosti, međutim već se u nekim školama indeks inkluzivnosti kao takav provodi. Po time se misli na dokument koji se odnosi na samu procjenu škola, dakle da škole dobiju upitnike kojima mogu ocijeniti na kojoj su razini njihovi odnosi u školama, na kojoj razini nastavne metode, tako da onda na osnovu toga mogu dalje nadograđivati, ajmo reći, i promicati školu u skupinama u zajednici. Ništa, hvala vam, evo, sretno dalje vašem radu. Hvala.